Trenerska promjena i dovođenje Vlade Čaplića na mjesto šefa stručnog štaba imala je pozitivan efekt na željezničar, koji u prošlom kolu pisao važnu gostujuću pobjedu nad Olimpikom. Ipak Palavi su znali da danas protiv Drine na Grbavici nemaju pravo na pogrešan korak ukoliko žele uhvatiti priključak za vodećim. S druge strane, gosti su se nadali da mogu doći barem do boda protiv tima koji ih je savladao sva četiri prethodna duela Premier lige. Izuzetno sadržajnu utakmicu otvorili su gosti atraktivnim pokušajem Nikolića u četvrtoj minuti. Na drugoj strani, domaći odgovaraju ovim pokušajem Stokića, koji samo najavljuje reviju promašaja. Ponovo je Stokić u prilici nakon proigravanja Đelmića u 16. minuti, ovog puta stativa je savezni gostiju. Nedugo zatim i treći šut Stokića poslije ubacivanja Tiaga, rezultat ostaje nepromijenjen. Nakon Stokića, red je došao i na Sadikovića da isprova svoj udarac. U 29. minuti još jedna dobra kombinacija plavih. Sadiković i Stokić su servirali priliku Đelmiću, čiji udarac zaustavlja Erić, a u nastavku akcije Sadiković puca preko gola. Pet minuta kasnije obrana Drine je ipak kapitulirala. Sadiković lijepo upošljava Đelmića, koji odlično reaguje i dovodi željezničar u vodstvo. Raspoloženi Đelmić ponovo je u centru pažnje u 37. minuti. Ovog puta sve je dobro uradio nakon proigravanja Blagojevića i postigao svoj četvrti gol sezone za 2-0 i rezultat prvog dijela. Hrabro je Drina otvorila nastavak. Nakon jednog prekršaja Čolović je oštro ubacio. Obrana domaćih slabo reaguje, a Ilić smanjuje na 2-1. Na krilima tog pogotka gosti u 56. minuti ponovo prijete još jedan centaršut Čolovića, ovog puta na Čuluma, čiji udarac odlazi pokraj gola. Odmah u idućem napadu na drugoj strani 100%-na prilika za Đelmića, koji ipak ne uspijeva doći do hat-trika. Nastavili su domaći sa prijetnjama, ali indisponirani Stokić propušta još dvije lijepe prilike, najprije u 60. a onda i u 67. minuti. I kako to obično biva, uslijedila je kazna. Novi prekid za goste, ovog puta nakon kornera, Jakšić poravnava na 2-2. Domaći su u šoku, Čaplić pravi dvije izmjene. U igru ulaze Beganović i Djata. Željo uspjeva napraviti novi pritisak i na kraju preko Blagojevića u 83. minuti doći do pobjedničkog pogotka. Prije posljednjeg Sučevog zvižduka u rubriku nevjerovatnih promašaja upisao se i Sadiković, tako da je ostalo željezničar Drina 3-2. Teška utakmica je. Ja iskreno i prije utakmice sam govorio da ova utakmica neće biti ni malo laka. Svugdje treniraju, igraju i svaka ekipa ima određeni kvalitet. Ne mogu da budem ljut na svoje igrače, sigurno imamo još mnogo rada. Dešava nam se koji prošlo kolo sa Olimpikom. Mnogo bolje smo odigrali prvo poluvrijeme nego drugo. Ali to je manjkavost koncentracije i iz dana u dana, da ne govorim iz nedjelju u nedjelju, pokušat ćemo da ove stvari koje nam smetaju, da mirno privedemo utakmicu kraju, riješimo.